Paralelno sa sastankom dvojice kod jednoga, Ogreševića i Efendića kod Šmita, ostatak partnera, lidera, predstavnika devetorke, osmorke i HDZ-a sastanči u državnom parlamentu. Za sto su sjeli Lidija Bradara, Elmedin Konaković, Edin Forto i predstavnici SDP-a. Iako javnost sa velikom pažnjom prati ovaj sastanak, novinarima je rečeno da je riječ samo o radnom sastanku i da će mediji ostati uskraćeni za izjave. Ipak, Lidija Bradara je nakratko izašla pred okupljene novinare te istakla da nijedna stranka osmorke nije povukla svoj potpis za formiranje entitetske vlade, te da se HDZ oštro protivi nametanju dugoročnih, konačnih, trajnih rješenja od strane visokog predstavnika. Danas smo prešli sve točke u kojima se trenutačno nalazimo od funkcioniranja na svim razinama, između ostalog oko imenovanja vlade federacije. Upoznali smo jedni druge o aktivnostima, kako mojim, kako i jutro smo mi imali jedan sastanak predsjednica i potpredsjednici federacije. Tako evo, aktivnosti i dogovori još uvijek traju. Ja se nadam da ćemo vladu imati uskoro, na bilo koji način. Ja sam vladu imenovala, ona čeka potvrdu u parlamentu. Jedan od argumenata za imenovanje vlade su bili potpisi iza koje još niko nije povukao niti jedan potpis. Tako da je u svakom slučaju treba razmisliti koliko je logično da glasujete protiv vlade u kojoj vi imate 4 ministra. Nitko ne zna kako će izgledati odluka visokog predstavnika, da li će je uopće donijeti. Ono što je moja želja uvijek bila da se mi dogovorimo i da snagom argumenata uvjerimo jedne druge u svoje argumente. Hrvatska demokratska zajednica je uvijek bila protiv nametanja bilo kakvih rješenja sa strane. Mi smatramo da u BiH možemo donositi, trebamo donositi odluke koje se tiču svih nas.